igračka koja je spasila Božić. Djeca iz Snjegograda bila su sretna kad bi me vidjela u vrijeme Božića, jer su mislila da im nešto nosim. Došao je Božić, napokon ću dobit nešto. Došao je Božić, jako volim ga. Došao je Božić, slatko sve je oko mene. Došao je Božić, slatko volim ga. Smirite se. Danas imamo samo jedan paket i to za kuću broj 4. Da vidimo broj 4, 4. Ho, ho, snijeg sud pada, radujmo se skupa sada. Četiri. To je bilo lagano. Božić sad je tu.